Znaš li da se šume, rijeke, livade, polja i jezera koje okružuju naš grad zajednički nazivaju stanište? Znam, a znaš li da staništa imaju svoje stanovnike? To su divlje životinje. Jesi li ti nekada vidjela neku divlju životinju u prirodi? Jesam, ali nisam sigurna koja je to točno divlja životinja bila. Kako to? Neki od njih su jako slični, teško ih je razlikovati ako ne znaš dovoljno o njima. Da, tako je. To je vrlo osjetljiv svijet prirodne ravnoteže za kojeg je svatko od nas odgovoran. A ako ne znamo dovoljno o njemu, kako ćemo ga sačuvati? Pa što bismo onda mogli napraviti? Možemo zajedno poći u Muzej Hrvatskog lovačkog saveza. Ovdje je prikazan svijet kakvog možemo vidjeti u prirodi. U stručno vodstvo možemo se upoznati s prirodnim navikama naših životinja. Kako se razmnožavaju, kako se hrane, te što činiti kada ih vidimo u prirodi. Zahvaljujući stručnim rukama majstora preparatora koji su se pobrinuli da možemo vidjeti životinje u njihovoj naravnoj veličini, te samo malo mašte ovaj čarobni svijet može zaživjeti. Ili to zaista sve tako? Hajdemo vidjeti. Guste šume, široke rosne livade, jezera i rijeke koje se nalaze u njima, zajedno sa životinjama koje tu imaju svoj dom, nazivamo stanište. Prostor kroz koji krećemo u malu filmsku šetnju, kako bismo upoznali stanovnike našeg prirodnog okoliša, svakodnevno čuvaju i o njemu se brinu lovci. Životinje se hrane tako što pasu travu, brste mlade grančice stabala, jedu sjemenke i druge šumske plodove ili u zemlji traže ličinke, crviće, korijenje, pa čak i škorike. Ali kad padne duboki snijeg, sva ta hrana ostane skrivena, za životinje teško dostupna. U planinama i u gorju uvijek je više snijega, pa se divljač često spusti u nizine, na polja, u potrazi za hranu. Tek ponikla mlada pšenica, slastan je zalogaj za male srne. Ali to neće veseliti vlasnika ovog polja, pa se ni srne tu baš neće najesti. Da u dugim i hladnim zimskim noćima stanovnici naših šuma ne bi bili gladni, lovci grade hranilišta za životinje u koje onda ostavljaju hranu. I tako, iz dana u dan. Sve dok je vani jako hladno i dok je na tlu duboki snijeg. Lovci to rade zbog svoje ljubavi prema životinjama. Ponekad snijeg zna biti tako dubok da ni traktor ne može kroz njega proći da doveze hranu do hranilišta. Onda lovci hodaju ispred i svojim tijelima prave prolaz za stroj. Snijeg može zaustaviti traktore da dovezu hranu u šumu, ali lovce, koji se istinski brinu za staništa koja su im povjerena na čuvanje, ne može zaustaviti ama baš ništa. Osim što im svakodnevno nose hranu hodajući kilometrima kroz šumu, uz velike strmine, lovci na druge načine pomažu životinjama. Kad naiđu kod stabla s kojega su jeleni i košute uvrstili i zimi zeleni i sočni ljiljan, pa ostatak više ne mogu dohvatiti, lovci će svojim alatom spustiti ostatke ove biljke da bude nadohvat gladnim i promozlim životinjama. Na putu do hranilišta lovci pažljivo pregledaju svaki kutak šume i pokupe smeće koje su neki neodgovorni ljudi ostavili iza sebe. Kao da im naprtnjače s kukuruzom već nisu dovoljno teške, pa moraju i tuđe smeće skupljati. Ali ništa od toga nije lovcima teško, samo kako bi naše šume izgledale ljepše i kako bi divljač bila zdravija. Kad hranu donesu do hranilišta, najprije treba počistiti ostatke stare hrane, pa tek onda ostaviti svježu.
Sve to se napravi po danu, jer već u sumrak počet će dolaziti gladne životinje. Nisu uvijek lovci gradili hranilišta za životinje, ali su se oduvijek brinuli za njih. Nekad se hrana jednostavno razbacivala po tlu ili ostavljala između rašljastih stabala. I danas lovci znaju posjeći kako mlado stablo, kako bi srne mogle doći do mladih grančica, što je za njih najslasnija hrana. Ne brinu se lovci za životinje samo tijekom zime. Kad se snijeg počne topiti, opet ljudi u zelenom imaju puno posla. S nestankom snijega u brdima, u gorju prestaju problemi, a počinju u nizinama, gdje rijeke nabujaju i poplave šume i polja. Često se dogodi da bujice okruže divljač. Najteže je tada malenima. Oni još nemaju dovoljno snage boriti se s brzom i hladnom vodom. Ponekad, bježeći kroz vodu, zastanu na kakvoj uzvisini ili pokraj stabla da se odmore. Dok gledamo takve prizore, može nam se učiniti da su njihove majke okrutne kad ih bace natrag u studenu bujicu. Međutim, majke to rade zbog straha da bi ih netko mogao uloviti. Ovaj put smo mi s kamerom predstavljali moguću opasnost. Puno je onih koji pričaju da trebamo čuvati naš okoliš, ali samo lovci i lovočuvari idu u ove hladne bujice i spašavaju životinje. Često pri tome riskiraju i vlastiti život. Ponekad se dogodi da majke tijekom poplave izgube svoje mlade. Lovci se brinu za njih sve dok ne odrastu dovoljno da se mogu vratiti u šumu. Duboko u baranjskim šumama lovočuvar Siniša je pronašao mladunče Jelena i Košuta. Dali su joj ime Lenka. Pet puta su svaki dan Siniša i njegova supruga Jela hranili Lenku mlijekom koje su joj davali na bočicu. Nekad je to radio i mali Antonio, koji je baš zbog Lenke svaki vikend išao kod djeda i bake. Kad je dovoljno odrasla, Lenka je mirovanje uz lovačku vatru zamijenila prostranim baranjskim travnjacima, na kojima se pridružila velikom jelenskom krdu. Osim Jelena i Košuta, kojima se pridružila Lenka, u visokoj travi možemo vidjeti još jednu vrstu životinja. Jako sliče Košutama, ali su manji. Njihovi mužjaci imaju rogove kao i jeleni, ali su isto tako puno manji od jelena. To su srna i srnjak. To nisu maleni jeleni Košuta, nego tek slična životinska vrsta. Usporedimo ih malo. Jelen je visok i krupan, ima vrlo jak vrat i velike rogove na glavi, koje svake godine odbaci krajem zime. Na proljeće mu počnu rasti novi. Dok mu rogovi rastu, pokriveni su tankom pokožicom. Vrhovi rogovlja su zaobljeni. Sredinom ljeta, u kolovozu, jelenski rogovi postaju čisti, bez pokožice, a vrhovi rogova su šiljati. Ženku jelena nazivamo Košuta. Manja je od jelena i nema rogova. Srnjak je puno manji. I njegovi rogovi su puno manji nego kod jelena. Srnjak, baš kao jelen, svake godine mijenja rogove, samo što on svoje odbacuje početkom zime. Novi, koji su kao i kod jelena tijekom rasta pokriveni tankom pokožicom, narastu mu do početka proljeća. Ženku srnjaka nazivamo srna. Približno je iste građe kao i mužjak, ali nema rogova. Jeleni nastanjuju šume i pašnjake na njihovom rubu u cijeloj Slavoniji i Baranji, odnosno
na prostoru između rijeke Drave na sjeveru, Save na jugu, Dunava, odnosno Spačve na istoku, te pravca od Zagreba prema Virovitici na zapadu Hrvatske. Staništa su im i šume Like i Gorskog kotara. Srne i srnjaci svoja staništa imaju na skoro cijelom području Hrvatske, osim obale i otoka. Jedna su od najrasprostranjenijih vrsta divljači kod nas. Na proplancima naših šuma možemo vidjeti još jednu lijepu životinju kojoj rogovi izrastaju svake godine. Riječ je o jelenu lopatom. Rastom je negdje između srnjaka i jelena. Rogovi su mu veliki i raskošni kao kod običnog jelena, samo što su prema krajevima plosnati. Otuda i njegov naziv jelen lopatar. Ovi graciozni ljepotani stare rogove odbacuju tijekom ožujka, a novi im rastu do rujna kad skidaju pokožicu s njih. Košute, njihove ženke, mlade dobivaju u lipnju. Malo su sitni od mužjaka i nemaju rogove. Baš kao ni srne i košute jelena obično. Jelene lopatare možemo vidjeti u šumama Slavonije i Banovine, te na otocima Cresu, Mljetu, Korčuli i Badiji. Na otoke su umjetno naseljeni u drugoj polovici 20. stoljeća.